Njemačkoj i u Italiji je gospodarski, te države sve loše, recesija prijeti Europi. Mi znamo da ovisimo u vanjskim tržištima, a imamo vršitelje dužnosti na mjestu ministra gospodarstva. Kada očekujete imenovanje novog ministra, što očekujete od njega? Imamo mi još dodatnih problema. Nemamo sustavnu gospodarsku politiku, a imamo i činjenicu da je jedan natječaj koji je trebao biti za fondove za hrvatsko gospodarstvo ostao neiskorišten u iznosu od cirka 150 milijuna eura, gdje Ministarstvo gospodarstva već i sada kasni sa svojim radnjama i to debelo. Već na prvom natječaju ni blizu sredstva koja su bila na raspolaganju nisu iskorištena, možemo samo zamisliti što bi tih 150 milijuna eura ili više od milijardu kuna učinilo za naše gospodarstvo, pogotovo u dijelu koji se odnosi na ekonomsku tranziciju. Dakle, sustavne gospodarske politike nema. To nije pitanje samo vršitelja dužnosti ministra, niti vršitelja dužnosti predsjednika uprave HEP-a. To je pitanje politike ove vlade. Osobno, mislim da je bilo kakva rasprava o tome tko je novi ministar, hoće li biti imenovan ili neće, izlišna. Plenković je do sada imao 4 ministra gospodarstva. Dalićka, afera Borg. Horvat završi u istražnom zatvoru. Ćorić, afera vjetroelektrane, sklonjen na sigurno u Hrvatsku narodnu banku i sada na kraju u Filipović. Šta možemo očekivati od sljedećeg? Samo da nastavi istom politikom. Zato je jedino rješenje koje za Hrvatsku u ovom trenutku može biti ispravno da idemo na nove izbore, da vratimo mandat građanima. Gospodin Hrebak je kukavica. Jasno i glasno. Kukavica. A što se tiče toga je li jedna stranka u Hrvatskoj spremna za izbore, onda je to SDP. Znamo s čime idemo u kampanju. Od ljudi, programa, pa ako hoćete i slogana. A ovakve kukavice, one naprosto sramote hrvatsku politiku. Ako je to uopće više moguće. Pa mi smo imali međunarodne energetske lobije koji su se upleli u hrvatsku unutarnju politiku. To je koštalo 5 plus 5 milijuna eura, vađenje baterije iz mobitela i zatvaranje jednog restorana. Ko je tada u to bio upleten? HDZ, njegov tadašnji predsjednik i predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Dakle, mi imamo čitav niz problema. Ali osnovni problem je što nekome u HDZ-ovoj strukturi moći pada na kraj pameti da bi iz fondova i iz sredstava ministarstava mogao uopće zamisliti da uplati novac i traži da mu se od toga vrati pola. Di su nestala ona dobra vremena kad se uzimalo 5 ili 10%? To je sad pase. Sad ili pola ili nemamo šta razgovarati. To je realnost HDZ-ove vladavine i tome naprosto mora doći kraj. To je pitanje na koje nitko od nas ne zna odgovor. Što se nas u SDP-u tiče, izvanredne sjednice ne bi trebalo niti biti. SDP je u proceduru uputio prijedlog za raspuštanje Hrvatskog sabora. Jandroković ga već danas može staviti u dnevni red. Mi to već danas možemo raspraviti i mi već danas možemo raspisati, odnosno raspustiti sabor, a onda da predsjednik Republike do sredine veljače raspiše izbore. To je ono što bi trebalo napraviti. A što će se dogoditi? Nek ove hrabriše pokažu. Ako imaju imalo hrabrosti, i Hrebak, ali i HDZ-ovci, ako nisu kukavice, raspišite izbore, nek građani odluče. Obilježilo ga je nekoliko vrlo zanimljivih stvari. Jedno je porezna reforma gdje smo mijenjali 9 zakona da bi to dovelo do prosječne promjene u plaćama od nekih 17 eura. Znači 9 zakona smo promijenili da bi došlo do promjene od 17 eura. To je svakako jedna stvar sa recimo nekako početka ovog jesenskog zasjedanja Sabora, a ono čime ćemo ga danas zaključiti je promjena
zakona koji se tiče obveznih mirovinskih fondova i uvođenje ovog specijalnog, posebnog, fantastičnog, fenomenalnog alternativnog investicijskog fonda gdje će država garantirati nekom HDZ-ovcu, to je očito njihova ideja, da se opet zaigra sa našim novcima, sa novcima hrvatskih radnika koji će sutra biti umirovljenici i vjerojatno i tu traži pola-pola. Ako znamo da se radi o cifri od oko milijardu eura, pa po ovoj formuli pola-pola, onda znamo o kakvim se iznosima govori. Zato ponavljam, nismo stigli o tome govoriti ovaj tjedan, jer svaki put kad hoćeš u Hrvatskoj meritorno o nečemu pričati, to ti pokrije neka HDZ-ova afera. Naravno da smo protiv tog prijedloga zakona. Sljedeći tjedan to upućujemo Ustavnom sudu. Zakon mora biti izglasan i objavljen u Narodnim novinama. I onda nek Ustavni sud pokaže hrabrost. Ako Ustavni sud ne pokaže, to će biti jedna od prvih izmjena koje ćemo nakon izbora napraviti, jer se ovakva pljačka kakva se sprema naprosto ne smije dozvoliti.